Naravno da ćemo dati. Jel očekujete i DP-ovce da se potpišu? Pa ne znam što bih rekao nakon toliko stvari koje su obećali, a nakon toga pogazili u zadnjih samo par mjeseci. To ćete morati njih pitati. Pitanje je mogu li ikada više oprati svoj obraz. Ali evo, neka se trude, neka pokušavaju. Meni je stalo do toga da ljudi kada daju svoje obećanje, daju svoju riječ, da u tom trenutku se toga i drže. Za mene je potrebno provesti deratifikaciju Istanbulske konvencije, jer ona nema nikakve veze sa nasiljem nad ženama. To vam je u konačnici iskustvo pokazalo zadnjih nekoliko godina. Od kad je ona uvedena, što se dogodilo točno s nasiljem nad ženama, povećalo se. Koje to onda točno veze ima Istanbulska s tim? Nema s tim, nego ima veze sa rodnom ideologijom. Ima veze sa zatiranjem svega onoga što je čestito u našoj kulturi, u našem identitetu, u našem načinu života i u našem načinu odgajanja naše djece. U svim vrijednostima koje proizlaze iz toga. Za nekoga je možda potpuno normalno da mu je svejedno kad se probudi jednog jutra je li muško ili žensko. Možda mu to odgovara. Možda mu baš paše biti fluidan. To je njegov izbor. Ja znam, ako nemate čvrste stupove unutar sebe, i jasan identitet, da onda imate poprilične probleme, psihološke. I trebate imati jasan identitet, jasan stav o bitnim stvarima u životu. Jer to je ono što vam u konačnici drži kompas. Ako nemate definiciju niti kojeg ste spola, o čemu ćete točno imati jasnu definiciju.